Pred nama je novo izdanje našeg najboljeg atletskog mitinga Marijan Hanžeković. Popularni Hanžek ove godine oborit će, kažu, brojne rekorde. Po najavama stiže creme de la creme svjetske atletike. Sandrina disciplina, na primjer, disk čak 5 finalistica iz Pekinga. I to nije sve. I od nje očekujemo da konačno u svoje vlasništvo stavi i rekord našeg mitinga, jer kao što znamo, Sandra je rekla da želi sve rekorde mitinga na kojima sudjeluje, a još uvijek nema rekord svojeg mitinga. Nadalje, memorialna utrka će biti ponovo jedna od najjačih, dakle, tih vremena s aktualnim svjetskim prvakom Šubenkovim, sa bivšim svjetskim prvakom Richardsonom. Čekujemo također utrku blizu 13.00. Naravno da je sprint uvijek top tema svih mitinga, tako je i kod nas. Osim Asafe Paula, koji se već vrijedno priprema i trenira na mladosti 7 dana i koji najavljuje trku debelo ispod 10 sekundi uz pomoć, dakle, Mike'a Rogersa i Kima Collinsa. Tu su još, dakle, također sjajna konkurencija za našu novu zvijezdu atletsku Andreju Ivančević. Tu je, dakle, skoku vi sa svjetskom prvakinjom Marijom Kučinom. Tu je cijeli, dakle, niz medaljaša sa svjetskog prvenstva. Ima ih čak 18 koji, dakle, dolaze sa svježim medaljama svjetskog prvenstva, zlatnim, srebrnim, brončanima. Dakle, možemo reći, dakle, ovaj miting na razini dijamantne lige. I očekujemo, dakle, ovaj, zaista jedan od najboljih mitinga od zadnjih 10 godina. A kako se osjeća naša atletska heroina uoči njenog najdražeg mitinga? Evo ga, osjećam se odlično, ovo je jedan od mojih najdražih mitinga. Dolazi spremna, se nadam obraniti titulu i uzeti rekord mitinga od 26-29 u svoje ruke. Dođite mi podržite i držite mi fige. Ipak, ajmo još jednom riječ ili dvije o netom završenom svjetskom prvenstvu u Pekingu i srebrnoj kolajni. Je li sad s otklonom ispalo sve kako treba? Pa sve kako treba, jako sam zadovoljna sa samim plasmanom koji je na kraju ispod u zadnjem seriju da sam osvojila srebrnu medalju. Naravno, svi smo mi priželjkivali zlato, ali to je čar atletike. Do zadnjeg trenutka nikad ne znate ko će biti pobjednik. Svi smo tamo došli spremni. Trebalo je malo sreće, mene je to izostajalo, sprema je bila tu, a sad se nadam da na sljedeća dva mitinga ću pokazati koliko sam zaista vrijedna. Znači li posljednji nastupi bacačica da se konkurencija opasno približila sam ili... Pa svi su napredovali. Znamo da se na onom istom stadionu u Pekingu 2008. godine zlato na olimpijskim igrama uzimalo sa 64 metra, srebro sa 63, bronce sa 62, a sad znamo da je 7 cura bacao dalje nego olimpijska pobjednica 2008. To nešto govori o bacanju diska. Bacanje diska se diže na neku višu razinu i mislim da sam ja jedan od tih glavnih pokretača. Pokazao sam drugim curama da se može, onda oni samo iskoristavaju priliku. Dakle, na Hanžeku bacanju diska gledat ćemo, kažemo, tako malo pekinško finale. Pa ovdje dolazi 5 od 8 finalista iz Pekinga. Naravno, konkurencija je dobra, ali uvijek je dobra konkurencija, bude dobar rezultat, nekako to je motivirajuće. Tako da sve dolazimo spremne, sad ćemo vidjeti koja će biti bolja. Kakav je Sandra plan do kraja sezone? Pa ostaje mi taj Hanžek i utorak i onda me čeka u petak zadnja završna stanica Dijamantne lige u Briselu, gdje sam već osvojila Dijamantnu ligu, samo odrađen zadnje natjecanje i odlazim po pehar. Sandra, jesi zadovoljna 2015. godinom? Pa zadovoljna jesam i ovo je uvertira za sljedeću godinu za olimpijski igre u Riju, gdje moram biti ospremni i fokusirani, nas čeka i europsko prvenstvo. Prije toga u Amsterdamu, tako da će sljedeća godina biti teška, moramo se što bolje odmoriti, što bolje pripremiti. Za kraj, naša atletičarka je pozvala. I ništa, dragi moji navijači Grada Zagreba, u utorak u 6 sati dođite nas i podržite nas na naš naši miting Hanžek. Ćao!